Unidos Music Game. Dobar dan, Steve, evo, pozdrav tebi i svim slušateljima Radio Akademije. Pa to mi je jako drago. Stvarno si zadaću napravio, čoveče. Stvarno si potkovan. Ja, ono si tako lijepo najavio da si me oduševio. Dobar dan tebi i hvala ti na pozivu i pozdrav svima koji nas slušaju. Steve's Music Guest. Volimo Steve'a. Steve, I love you. Dobar dan tebi, Steve, i dobar dan svima koji nas slušaju. Pozdrav svim slušateljima i tebi, prijatelju moj. E, pozdrav Steve, evo, pozdrav iz Rijeke. Dobro večer, Steve, lijepi pozdrav tebi i svim slušateljima radija. Dobar dan, lijep pozdrav Steve, tebi kao i svim slušateljima radija Kirina. Dobar dan, još bolje te našao. Pozdrav tebi i svim tvojim slušateljima. Dugo i nikome već ne pričao muzici, toliko samo svojim slušateljima da ih obavijestim, ali znaju oni koga imaju tamo na radiju. E, jako mi je zašta žurin, jer jako su mi drag sugovornik i na vašem radiju mi je ovih drago razgovarat. Dobar dan, Steve, pozdrav i svim slušateljima županijskog radija Kirinus. Hvala lijepo i meni je čast gostovati na vašem radiju. Pozdravljam tebe, Steve. Mene začudo kad ste me nazvali Steve. Hvala ti najviše na cijeloj priči, hvala ti na vremenu. Pa meni se čini to da je prošlo u tipi. Steve's Music Guest. A mladić koji je bolji nego ja i spava na krevetu od ruža nakon 20 godina karijere i skoro toliko postojanja Kvirinus radija napokon u našem eteru i kroz razgovor, on je jedan i jedini, on je Leo. Leo, dobrodošao. Dobro dan, hvala ti lijepa. Koliko je točno od početka karijere do danas? Pa eto, nekako ja računam, 96. godine moju prvu Doru. Tako da je od tada, a 97. U prvom mjestu ja sam odrli album za Pijac Rekord i jedniko koje su od tada što nam svoje postojanje na estradi. Da, tako negdje od tog vremena te ja pratim koliko mogu. Naišao sam na neke intervjue tiskane gdje se spominje više od 20 godina karijere, pa mi je bila nedoumica. I drago mi je da smo te nakon toliko godina i to uspješne karijere dovukli i u naš eter. I imamo razlog, dva nova singla bih ja tako rekao. I nastavit ćemo ovaj razgovor tamo gdje smo stali, a nismo pričali s tobom, razgovarali smo s grupom Otkazani let, s njima si snimio jedan krasan duet Jutro bez nje. Tako je, pa oni su, dečki su me zvali, to je Tihomir Prelevićin, producent, me pozvao, rekao da ima ono izvrsnu ekipicu, ljudi koji su jako, jako dobri glazbenici, entuzijasti, koji hoće, koji žele. Došao sam u studio, pošao sam pjesmu, rekao sam zašto ne, na ovaj telefon smo otjeli, trenu ekipa su ono, odlični dečki, da sam se ne vidio na promociju, ono, odlično tu radi, jako dobro zvučio živo, tako da mi ono, drago sam prvo pjesmu. Jako puno dueta si odradio kroz karijeru, baš sam sa Mladenom Bunačem pričao kako je ona pjesma koja zapravo nije božićna pjesma i koja je jako krasna, no nije doživjela toliki uspjeh koliko bi se očekivalo obzirom na ljepotu pjesme Bez tebe propadam, no tu su naravno i najpoznatiji duet je svakako sa Severinom, no tu su i Sandi i brojni drugi izvođači. Pa eto ja ne pretjerano puno, međutim nekako kroz ovih 17 godina postojanja imao sam nešto prilike gostovati i naravno ja sam gostio neke svoje kolega na svojim albumima, na svojim pjesmama. Tako, znači krenulo je negdje u početku, Jak Burac se dosta rano to snimili, pa 99. Sam snimio Severinom duet pjesma Kreni. Onda sam negdje početkom 2000. gostovo Koktel Bendu iz Beograda, njima sam napravio jednu krasnu pjesmu, sam stupili smo na slušanje skalama i bili smo i četvrti januarske godine s tom pjesmom. Pa je onda uslijedio album, mislim da koji je to bio, duet sa Selom Bajrami. Uh-huh. A to pjesma Slobodna lipije koja je bila apsolutni hit na prostorima te hajše, neke tih pjete, ja mislim, sad je pjete, pa nadalje. Onda imam album duet sa Sandin, to smo izdjeli na Požegi. Eto, prije nekih 2,5 godina, mislim da sam 2 godine s time dojeca, nažalost, rano premijerom pokojnom Dolores Lambaša, tako da jednostavno, eto, ima pjesma, ima dojeta.
Okrenimo se onda ovima dvijema da stavimo u pravi padež. Pjesma Noć bez riječi, gledajući, ne znam kako to ide kroz tvoju karijeru, ali obično pjevači ako sudjeluju u kreaciji pjesme osim ispred mikrofona, obično se pozabave riječima, no kod tebe je slučaj da potpisuješ glazbu. Eto, ja sam nekako od samog svog početka, u principu pokojni Đorđe Novković, on je prepoznao tu moju, taj talent i za pisanje, i već jako rano me, tako da kažem, gurno u taj svijet pisanja, a to je komponiranje. Ja sam nešto u startu sebi nisam, znači na prva dva albuma, jer bilo mi je pored jednog velikog Đorđe Novkovića, pored jednog Kornelija Kovača, bilo mi glupo komponirati, međutim, već negdje u početku i moje karijere radio sam Zlatku Prakoviću na onom albumu Zlatko 97, koji je do sad prodao već nekoliko puta, ima platinasti tiraža, gdje neću, gdje su svako da je ne lako taj album koji je stvarno prošlo genijalno. Tu sam radio 5 pjesama, pa sam radio s Đorđem pola album za Dolores pjevačicu. Onda negdje već početkom, kad sam počeo raditi treći album, malo te primoran sam bio da sam uzem stvar u svoje ruke, jer već možda neko pitao možeš nastaviti dalje. Tako sam sebi počeo pisati, to već koliko tri pola albuma, uglavnom ja potpisujem nastaviti. Jako to dobro ide, a glede riječi moram se samo osvrnuti na pjesmu Noć bez riječi i na uvodni stih koji je, nisi ti autor teksta, no iznimno slično počinje kao i Džejova Sunce ljubavi. A moguće, nisam to nisam uopće pažnju na to, moguće. Da, tko je autor teksta? Tekst je napisao Saša Žigić, znači čovjek koji živi i radi u Stuttgartu, gleda se čovjek da je gore rođen, tako da ono gore muzicira, svira, inače je jedan glazbeni producent pri jednoj maloj njemačkoj diskoskoj kući. Pjesma koja je aktualna zove se Još te sanjam, baladica, također potpisuješ glazbu kao što spomenuh, no autor teksta je jedno malo jače ime. Fajo, naravno. Pa Fajo je čovjek koji je, eto, od početka moje karijere, ja sam mislim čak negdje insistirao na tome da nekako Fajo uvedem u svoj rad, tako da je Fajo od početka, znači od mog prvog albuma, od moje prve pjesme, pa do dan danas prisutan. Tako da ona, mislim, negdje, ako se procentualno gleda, mislim da je napisao nekih 95% sigurno svih mojih pjesama. Da, čovjek radi nevjerojatno puno u tom smjeru, a spomenimo i aranžera. Aranžer je Igor Ivanović, čovjek koji je radio moj zadnji kompletan album Bolje nego ja, napravio kompletnu produkciju, znači i aranžmane, radio je zadnja dva singla. Izniman čovjek prije svega, o njegovom radu ne treba govoriti, jer on je dobitnik nekoliko polina za aranžmane, za produkciju, tako da to sve govori. Jako mi je lijepo sređio od njih. Čovjek koji stoji iza pjesama toliko nije u medijima na taj način iskorišteno, ali meni jako poznato ime i jako često. Pjesmu si premijerno otpjevao, ako nije laž, ovaj tekst što je stigao uz pjesmicu u Green Gold klubu. Je, to je bilo nedavno, mislim bile su finale izbora za Kraljicu Hrvatske, tako da sam tamo premijerno izdao pjesmu i ljudi su jako lijepo reagirali. A pjesma je, Još te sanjam je po meni pjesma koja će polako i sigurno ući u srca mnogih ljudi, moje publike sigurno, ali šire, zato što je nenametljiva sama po sebi, pjesma koja stvara jednu posebnu emociju, koja izaziva posebnu emociju, tako da će ona polako i sigurno jednostavno nekako ušunjati se u srca ljudi. Vjerujem da hoće, nisam naišao ni na jedan video pričajući o ove dvije pjesmice. Ne, nisam radio za, žao mi je što nisam napravio za Noć bez riječi, jer po mene je to možda čak jedna od boljih pjesama u zadnjih nekoliko godina, definitivno, nekako, valjda ostaje na mene takav dojam. Nisam radio video, ne znam zašto nisam radio, nešto sam se neću, međutim, eto, prošlo je nevoljno neko vrijeme, pa sam ušao u studiju, radio na novi audio, i za Još te sanjam trebao sam nedavno nešto raditi, međutim, da budem iskren, imao sam dogovoren termin, sve je bilo, međutim, ove poplave koje su desile, ja sam bio negdje malo oko raštrkan, malo uključen u tu neku priču, tako da, nažalost, nisam stigao snimiti, ali, Bože moj, nikad nije kasno.
Da, i to kako djeluješ ljudi mogu pratiti i na tvom Facebooku. Moram te pitati što je sa službenom web stranicom, je li to neki virus ili je prestalo šljakati ili nešto? To je godinama radilo, to sam imao odličnu ekipu koja je to održavala u Sjedinjenim Američkim Država, međutim nešto se desilo, taj server gdje je ta stranica bila, ne znam šta se, nešto je, oni su ga nešto zabrljali na tom serveru, međutim ugasili su ga i kasnije ga nisu ni palili. To je čovjek, znači ta stranica je stvari sa strane. Pa, s obzirom da nas imamo te društvene mreže online, taj službeni web sajt je onako treba, ali eto, nažalost, nije neophodan. Da, i mreže su prilično brže. Ako sam dobro izbrojao, 1, 2, 3, 4 godine je prošlo od albuma posljednje, kada će biti novi i planiraš li uopće u ova vremena moderna izdati album? Pa nekako se uvrežilo kod nas na ovim prostorima da se radi single po single. I kad skupi, znači do sad je to nakon albuma Bolje nego ja, ovaj treći single još se sanjam, nakon toga napravit ćemo sigurno još 2-3 i onda negdje ući u studio, napraviti još nekoliko pjesama, to nekako objedinci na jedan CD i naravno staviti se neki CD jer mislim da te pjesme služio biti na jednom zajedničkom CD-u. Međutim, kako ova diskografija radi na jedan poseban način, ima drugačiji režim rada, te pjesme su već na nekim kompilacijama, na nekim best-ofovima i na nekim hitovima, jer tako da se već mogu naći na svaki zvuk. Uskoro ulazimo u ljeto, to je barem većini glazbenika najplodonosnije razdoblje. Kakvi su tvoji planovi za ovo? Pa ja, radit ćemo, ali ja sam uvijek bio realan čovjek, mada su neke moje kolege, nije baš to tako kako te realnosti. Sami znamo da je da kriza, ljudi nemaju novaca, tako da je puno manje posla nego prijašnjih godina, ali Bože moj, za one kvalitetne, za one koji pošteno rade svoj posao, koji znaju raditi svoj posao, uvijek ima posla. I naravno, na kraju te moram pitati, znaš i sam što nam počinje za 3 dana, vjerujem da ćeš kao i većina nas navijati i za Bosnu i za Hrvatsku. Ne spavam već noći, od sina sam isto gledao staro snimku iz 2005, Hrvatska, Japan, pa neko večer Australija i Hrvatska, tako da jednostavno, ja nogomet jako, baš ga volim, igram nogomet, rekreativno. Volim biti na travnjaku, tako da me to se zanima i eto, nestrpljenjem čekam svjetsko prvenstvo, da vidim kako će se skupak krenuti, da navijemo za žena, evo dobro si rekao, navijat ćemo i za Bosnu i za Hrvatsku, jer to, u Bosni sam rođen, tu sam već u Hrvatskoj već neki 27-28 godina, tako da u principu mogu reći da su to obje moje zemlje. Glede Vatrenih, došao sam do jednog logičnog zaključka koji sam rekao u eter, evo da kažem i tebi. Kad god smo igrali na svjetskom prvenstvu s južnoameričkim momčadima, izgubili smo uvijek 1-0. Čak i Srbija koja je protiv Brazila prije 2-3 dana glumila Hrvatsku, izgubila 1-0. Međutim, s druge strane imamo Kovača na klupi koji otkad je na klupi i mladih i starih još nije izgubio. Tako da možemo svašta očekivati. Pa ja isto to, ja se tome nadam, jer ono što je definitivno nama trebalo, ljudima s ovih prostora je trebao jedan taj mentalitet njemački. Kovač je čovjek koji je gore odrastao, koji je definitivno razmišlja na način kao Njemac. Ja mislim da će to donijeti jednu sigurnost, jednu ozbiljnost, jer ono što je cijelo vrijeme kod nas bilo je kad napravimo dobar rezultat, onda se onda opustimo malo pa kao hajde lako ćemo, bitno nam je Brazil, ajmo imati dobar rezultat pa ćemo s ovima lako. Ne, svaka utakmica je posebna, svaka utakmica mora imati istu snagu, mora imati, naravno ljudi moraju imati istu želju, istu volju, jer ono što je najbitnije, bitna je pobjeda. Upravo je to tako. Leo, hvala što si našao vremena ući u eter Kvirinu s radija. Nadam se da ovo nije i posljednji put kako se čujemo, možda ćemo se negdje i vidjeti. A sada bih ti prepustio 2 rečenice da najaviš aktualni single, pjesmu Još te sanjam. Hvala i tebi i lijep pozdrav svima i naravno hvala što sam me ugostio u svojoj emisiji. Ja bih samo poželio da se pjesma zavrti, da jednostavno ljudi imaju prilike čuti pjesmu, da je zna malo prilike da poleti eterom i mislim da se dopasti ljudima pjesmom. Još se sanjam, kažem, jedna romantična, jedna ugodna pjesma s jednom lijepom melodijom, s jednim predivnim tekstom, aranžmanom koji osvaja je pjesma koja će sigurno svijet kupiti.
srce mi se tebi nada, misli kako ću te sresti, iznenada tu na cesti. U daljini glas kad čujem da ti ideš, povjerujem, noću sklopim oči svoje, da u snove uđeš moje. Još te sanjam, sanjam često, voljeti te nisam presto. Još te sanjam, sanjam često, pa sam čudan kad sam budan, život mi je uzaludan. Iza svake nove čaše vraćam se u dane naše, kao da ti usne ljubim, na ovom se svijetu gubim. Kad ti neko kaže ime, sav zavrhtim, zavoli me, svaku ružu koja cvate, još bi krao samo za te. Quirinus.